sada smo otprilike došli do Austro-Ugarske monarhije, odnosno Austro-Ugarske države, i do tuda nam je jasna pojava u granicama te države pravoslavne crkve. Međutim, nestankom, raspadom Austro-Ugarske monarhije stvaraju se nove države. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, na primjer. Kako je pravoslavna crkva bila regulirana tada? Nakon stvaranja nove države, Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odmah još 1920. godine, tadašnji regent Aleksandar potpisuje ukaz za stvaranje nove crkve u novo nastaloj državi. A 2 godine kasnije ista crkva dobije tomos od carigradskog patrijarha Meletija. Tomos je dokument. Da, tomos je dokument koji potvrđuje to što netko koji je nadređeni, u slučaju carigradski patrijarh, dodjeljuje autokefalnost nekoj crkvi. Kad postoje ova crkva autokefalna, znači ona postoje samostalna. A to je najbitniji dokument, jer uvijek svi ljudi postavljaju pitanje, a kako je crkva registrirana, je li priznata? To je ono potrebno priznanje. Taj dokument ima naziv tomos. 1922. godine, nakon što je srbijanska vlada uplatila 1,5 miliona francuskih franaka o zlatu carigradskoj patrijaršiji, za uzvrat dobije tomos za priznavanje nove crkve. U ovome tomosu navedeno je da se stvara nova crkva zbog toga što je nastala nova država. I Meleti daje obrazloženje kakvi su međunarodni ugovori, što se dogodilo nakon završetka Prvog svjetskog rata. To je razlog za potpisivanje tog dokumenta. Problem je da je dobiven taj dokument nakon, on je u stvari kupen, to je kupnja. A takva je kupnja veliki crkveni prekršaj koji crkva vrlo čvrsto osuđuje. Ali dok dođem do toga ko i kako je potpisao tog dokumenta, moramo objasniti, jer sada u povesti koja tvrdi da je Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj oduvijek, postoji izmišljena činjenica da u stvari taj tomos ujedinjuje svi srpski pravoslavni crkvi. Znači množina, oni su bili više, nije jedna negdje, nego više pravoslavnih crkava. Ali moramo pogledati što piše o tomosu. Citat. Priznajući pak proglašeno jedinstvo autokefalnih crkava i nabraja srpske, crnogorske i karlovečke, kao i 2 dalmatinskih eparhije i tako dalje, još slijedi popis eparhije koje preuzima od Bugarske pravoslavne crkve. I sad, da bi svi ovi crkvi bili srpski, zašto bi se zamarao Meleti da piše, da nabraja koje su te crkve? Odnosno, ako su sve srpske pravoslavne crkve, onda ih se ne nabraja ponaosob, jer su sve a on piše istorodne. Crkve srpske, crnogorske, karlovačke je po njemu, srpska je samo Beogradska arhijepiskopija, ostali nisu srpski. Ovu činjenicu potvrđuje jedan dokument, to je zbornik Sintagma, tiskan u Ateni godine 1855. po narudžbe carigradskog patrijarha. Tamo je objavljen popis pravoslavnih crkava. Redni broj 7 ima Karlovačka arhijepiskopija, redni broj 9 Crnogorska pravoslavna crkva. I nema srpska. Nema niti jedna srpska crkva tamo. Nema niti turska. A zanimljivo je da je godinu kasnije rođen Nikola Tesla. Tvrde da je on Srbin, temelji se na toga da je njegov otac bio svećenik u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I kako može on biti svećenik u nepostojećoj crkvi?
A nije bio on nikad u Srbiji, nije bio u Beogradu. Niti Beogradska arhijepiskopija, nova dioceza ovdje, usmjerena ima nekih 5-600 km. Ali je te tako, na ovaj način, laž, jedna laž, na njoj druga, treća laž, jedna iznad druga. Tako je stvarna sva povest. Ali ne mora svako vjerovati povesti. Bitno je da ove laži koje su pisane u povesti doveli su do posljedičnih laži. To vrlo ozbiljne posljedice. Dakle, u principu Tomos, bio on moralan, nemoralan, plaćen, neplaćen, on je o tome postojao. Da. Ali, dakle, Kraljevina Srba i Srba, Hrvata i Slovenaca i nakon toga... Sam Tomos, moram lepo objasniti, kupnja položaja naziva se simonija. A simonija to je po onome Šimon koji je zatražio od apostola Petra kada je vidio da su apostoli već dobili Božju blagodat i on je vidio da je to nešto vrlo bitno, vrlo vrijedno i on je pozvao apostola Petra i rekao mu, čovječe, ja ću ti platiti novac da ja to dobijem. I ja bih to. To je taj Šimon. Taj čovjek, na njemu je nazvan onaj veliki crkveni prekršaj, simonija. Apostolsko pravilo broj 29, koje je na snagu od apostolska vremena u pravoslavnoj crkvi, u svim pravoslavnim crkvima, kaže, ako je episkop, prezviter, đakon svoje dostojanstvo dobio za novac, neka bude svrgnut i on i onaj koji je njega postavio i da bude ekskomuniciran kao je to bio mag Šimon od Svetog Petra. Dakle, najteža kazna. Da. Postoji vrlo bitne reči koje je rekao jedan ruski episkop vezani za simonijom. Veličina ovog greha naglašava činjenica da u ovom slučaju, za razliku od običajne kazne, sledi lišavanje dostojanstva i isključenje iz zajedništva. Za onoga koji je zadobio položaj simonijom, kazna je samo jedna, ekskomunikacija. Sad je najbitniji dio. To nam govori da je za dobijane položaja simonijom bilo nezakonito i da se u stvari nije dogodilo. Jer milost Božja ne može se zadobiti grehom. U stvari, ovaj Tomos, jer je prekršio apostolsko pravilo 29, on se nije dogodio. To pišu stručnjaci. Kad se nije dogodio po crkvenim pravilima, kako može neko tog dokumenta prihvatiti? A ko je taj čovjek Meletij, carigradski patrijarh? To je Meletij IV. Metaksakis. U njemu više puta govori Srpska pravoslavna crkva i sada na vlastitih stranicama ovdje u Hrvatskoj. Blati po njemu da je bio mason, da je uveo novog kalendara. Prvo je stvarno, drugo nije vaše, nije on uveo novog kalendara. Kalendar je uveden 2 godine kasnije. Ali on je bio stvarno mason. Taj mason, Meletij IV. Metaksakis, dok je bio pod kazni oduzetog dostojanstva, to je bio obični laik, baš tada je potpisao Tomos, na temelju kojeg je dodeljena autokefalnost one nove crkve u nove države. Sad Srpska pravoslavna crkva zaboravlja na koji način je dobio, kako je ona stvorena, na koji način je dobila dokumenta i vredi li uopće taj dokument i sad se ona osuđuje objavljivati da recimo Hrvatska pravoslavna crkva ne postoji. A ko to govori? Ko si ti? Crkvena pravila govore kakva je istina, kakva je vaša crkva stvorena. Dolazi do turbulentnih vremena i Drugoga svjetskog rata, ponovnog rasformiranja država, jedna na jednu stranu, drugu na drugu stranu. Kako se ponašala Hrvatska pravoslavna crkva tada? Kako se ponašala Srpska pravoslavna crkva?
na temelju istog apostolskog pravila 34, na koja je utemeljen i taj tonus, da razlog stvaranja nove crkve je razlog stvaranja nove države. I kada je stvorena nova država, nezavisna država Hrvatska, stvara se i nova crkva. Ali nova, tada prvi puta u povijesti on ima naziv Hrvatska pravoslavna crkva, jer su već svi bili nacionalni naziv crkve. Pa i Hrvatska je već imala Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Za poglavar ove crkve pozvali su arhijepiskopa Novomoskovskog Germogen, naravno Rus, koji je prije toga bio je svećenik, bio je predavač na semeništu, bio je rektor duhovnog fakulteta i naravno morao je pobeći u onoj ruskoj revoluciji. Bio je to već stariji čovjek, bio mu je otprilike 80 godina, njega su pozvali da on prihvati dužnost poglavara Hrvatske pravoslavne crkve. Naravno, on je sve tražio da mora biti ispravno i utemeljeno na crkvenim pravilima, zato je i išla državna delegacija, državno izaslanstvo, Ministarstvo vanjskih poslova NDH u Istanbulu kod Carigradskog patrijarha i možemo pretpostaviti da su dobili njegova dozvola i njegova suglasnost. Naravno, to sad ne možemo dokazati jer arhiva Hrvatske pravoslavne crkve godine 1988. odnesena u Beograd. Njima ta arhiva nije potrebna, ali kao neki ratni plen prije rata. Naknadno je dobivano priznanje sa strane Rumunjske pravoslavne crkve i Bugarske pravoslavne crkve. Sad neću u dubini na koji način, ali to su činjenice. Ta priznanja su se dogodile samo u roku 3 godine postojanja Hrvatske pravoslavne crkve. Naravno i tadašnji patrijarh Srpske crkve Gavrilo Dožić i njega su pitali, on je rekao da, može se, on se ne protivi stvaranje Hrvatske pravoslavne crkve, samo moramo raspravljati hoće li njen poglavar biti patrijarh, a o tome ćemo nakon završetka rata. Što to točno znači? Hoće li njen poglavar biti patrijarh? Pa, jer povezano je, patrijarh je najviša razina crkvenog poglavara. Pa i rimski episkop nazvan papa donedavno je imao titulu patrijarh zapada. Samo to je bilo. I što se je kasnije dogodilo? Kad njemačka vojska dolazi u Srbiji i tamo se stvara naravno vlada nacionalnog spasa pod predsjedništvom generala Nedića. To je ista vrsta država kao što i NDH. Oni nisu bili u ratu, nego su bili saveznici. Oni su saveznici Njemačkoj, saveznici međusobno. Samo da se nekako prešućuje da je postojala ta vlada, govori se da je Srbija bila okupirana. Nije baš bila, general Nedić nije Njemac. A nakon ulaska njemačkih vojska u Srbiji, u javnosti je oglašen apel, koja kapela su potpisali 500 najuglednijih Srba, da se narod ne smije protiviti Hitleru i da će podržavati ispunjavanje zakona, pa i onih rasnih. Prvih troje na tog popisa su episkopi Srpske pravoslavne crkve. Znači, Srpska pravoslavna crkva je praktički predvodila taj pristanak, jel? Da, ne samo pristanak, nego ne moramo zaboraviti... Tako reći se obvezala. Da, ne moramo zaboraviti da je Srbija još niti godinu kasnije general Nedić proglasio Juden frei, slobodno od Židova, već nije bilo žal. Oni su svi srbijanski Židovi lepo poubijali, njih 14.500, to piše na internetskoj stranici memorijala Yad Vashem. Ne slažem se s onima koji u Hrvatskoj govori da su bili samo 10.000, ne, Yad Vashem kaže da su bili 14.500. Kad se je to dogodilo, cijel narod je slavio.
Srpska pravoslavna crkva je huškala protiv Židova. Što je bilo sa Hrvatskom pravoslavnom crkvom? Kako je ona djelovala u tom Hrvatskoj smislu? nije bilo baš isto. Mogu bi reći sasvim suprotno. Postoje, objavljeni su u javnosti poslanice koje je pisao Germogen, poglavar Hrvatske pravoslavne crkve. On poziva na mir. Ljudi, smirite se, nemojte ratovati, ali ne poziva samo jedna strana. I kaže, vi se smirite, a ne, nema tako. Čitajte, postoji. I Petar Požar je objavio, a postoji u knjižnici. Knjiga crkveni pravoslavni kalendar koja je tada tiskana. Postoji od nacionalnoj knjižnici. Nema razdvajanja. On kaže, ljudi, smirite se. U stvari, on poziva na mir. Znači, dok jedni potpisuju poslušnost i prvi su u tome, Srpska pravoslavna crkva, s druge strane Hrvatska pravoslavna crkva lobira, ako ćemo se tako izraziti, za mir. Točno je. Skratio sam ipak, tada je postao jedan episkop Nikolaj Žički u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koji još godine 1935. objavio je knjigu, a kasnije nije to jedino i druga, gdje je nazivao Hitlera novog svetog Save. On je slavio Hitlera, a taj čovjek je episkop Srpske pravoslavne crkve, tada je bio član njihovog sinoda. A kasnije je kanoniziran i sada je svetac Srpske pravoslavne crkve. Onaj ko je slavio Hitlera. Što se kasnije dogodilo? Dolaze partizani, lepo pohapse sve pripadnike Hrvatske pravoslavne crkve, 5. vojni sud u Zagrebu njih sudi jedan dan i... Na smrt. Pa naravno, kako ne, na smrt. I pogubljuju ih. I pogube odmah, isto suđenje 29. Oni su još preko noći 29. na 30. svibnja svi ubijeni. To je bilo točno datuma? U noći 29. na 30. svibnja 1945. Svi su odmah osuđeni i ubijeni. I tu se gubi trag svećenstvu Hrvatske pravoslavne crkve, a naravno i imovini. Da, ali vrlo bitno je zbog čega su osuđeni. Niti jedan od njih nije niti bio ukrivljen da je na neki način sudjelovao u nekom zločinu. Ili da je pozivao da neko radi zločin. Ne, nego oni su ubijeni zbog pokušaja razbijanja jedinstva srpskog naroda u Hrvatskoj. To piše u njihovoj presudi. Ubijeni su patrijarh Germogen, svi svećenici i puno vjernika. Ubijen je predsjednik crkvene općine koja je laik, ali je vjernik Hrvatske pravoslavne crkve. Ubijen je dirigent crkvenog zbora, jer je dirižirao dok su oni držali liturgiju. Pa to je ogroman prekršaj, vredi ubiti tog čovjeka. Nakon što su svi ubijeni, 10 dana kasnije u Zagreb stiže svećenik Srpske pravoslavne crkve. Ista ona koja je slavila Hitlera, sada je već antifašistička. I, naravno, niko već ne govori o nekom hrvatskom pravoslavlju. Moram i napomenuti da postoji ogroman popis na stotine uglednih hrvatskih pravoslavaca od kraja 18. stoljeća, 19. stoljeća i do sredini 20. stoljeća. U Hrvatskoj hrvatski pravoslavci. A ne znamo niti ime niti jednog uglednog Srbina od tog perioda u Hrvatskoj. I kako da nije bilo niti jednog uglednog Srbina u Hrvatskoj? Bili su hrvatski pravoslavci, pa kada je crkva bila hrvatska, bili su i svi njeni pripadnici. To je razlog. Jer je srpska bila u Srbiji. I tako dolazimo već do komunističko vreme. Znači, u principu partizani, odnosno partizanska vrhuška, je pogubila svećenike Hrvatske pravoslavne crkve da bi sačuvala srpsko jedinstvo. Da, jedinstvo srpskog naroda u Jedinstvo Hrvatskoj. srpskog naroda. Navikli smo inače da se od komunizma i partizana ne podcrtava. Da. I kasnije, naravno, sve poklonjeno Srpskoj pravoslavnoj crkvi.
U komunističko doba nije niti spominjeno, nitko nije niti govorio da je ikad bila i da je ikad postojala neka Hrvatska pravoslavna crkva. Pod nazivom Hrvatska pravoslavna crkva ili pod nekim drugim nazivom. Ne, tada je stvorena ta veličanstvena srpsko-jugoslavenska povest gde je postojala Srpska pravoslavna crkva od uvijek. Znači, praktički se do današnjih vremena, do nedavnih vremena, se Hrvatska pravoslavna crkva, usprkos stvaranju Hrvatske države, toliko i ne spominje i izbjegava, ostaje u sjeni. Što se dogodilo kasnije, na koji način, kako je potpisan zapravo taj ugovor, jer mora postojati nekakav državni ugovor države Hrvatske i Srpske pravoslavne crkve. I zašto baš s Srpskom pravoslavnom crkvom? Zašto se ne spominje Hrvatska? Kada se to potpisalo? Tko je to potpisao? Zašto je to potpisao? Vrlo bitno pitanje. Potpisan je ugovor od zajedničkog interesa između Vlade Republike Hrvatske, u ime vlade Ivice Račan, i to piše u ugovoru Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj. To je 2. prosinac 2002. godine. Sad, zašto je baš ovu crkvu izabrao da se njoj potpiše, ne znam. A zašto to govorim? Jer u samom ugovoru postoje stvari koje nisu utemeljeni na bilo čemu. Ne postoji neki odvojeni dio Srpske pravoslavne crkve koji bi mogao biti nazvan Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj. Ovdje postoje 5 eparhije, to je eparhije teritorije biskupije, i oni su isti kao što su oni u Kruševcu, u Prokuplju ili bilo gde. Ne postoji takav odvojen dio, ne postoji u njihovom ustavu. U ustavu Srpske pravoslavne crkve ne postoji. Otkud je neko izmišljao taj pojam da stavi u ugovoru, ja ne znam. U ime izmišljene Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj potpisuje predsjednik episkopskog saveta. Ali u ustavu Srpske pravoslavne crkve nema niti episkopski savet, niti predsjednik. A ko je potpisao? Članak 10 Ustava Srpske pravoslavne crkve govori koje su organi ove crkve. I između njih nema niti episkopskog savjeta, niti predsjednika. Savjeta, niti... Da. A članak 8 kaže da imovinski ugovori u ime Srpske pravoslavne crkve mogu potpisivati samo oni organi koji postoje u ovome ustavu. A jer u ovom ustavu nema episkopski savjet i nema predsjednik, znači niko nije niti potpisao. Postoji i neke druge bitne stvari kod potpisivanja tog ugovora. Recimo, ne znam kako je Račan znao da baš s ovu crkvu potpiše ugovor, jer ona tada nije bila registrirana niti u Srbiji. Podsjetimo, bio je rat, stvorila se nova država, ne samo jedna, raspala se SFRJ. To već nije bitno, prije je bilo to, jer je stvorena nova država, stvara se nova crkva, sad nećemo čitati baš ove crkveni kanoni, jer nama ne odgovara. Ne nama, naravno. Da. Ironiziram. I potpisao je Račan sa Srpskoj pravoslavnoj crkvi. A otkud zna da ta crkva postoji? To ne znam. Jer u ono doba, 2002. godine, Srpska pravoslavna crkva nije registrirana niti u Srbiji. Ona je tamo registrirana 4 godine kasnije. Osim toga, već više puta govorim o neki dijelovi teksta Ustava. Ali interesantno, komunisti znaju da postoji Srpska pravoslavna crkva, ali nikako se ne mogu prisjetiti toga da možda postoji Hrvatska pravoslavna crkva. Ne samo da se ne mogu prisjetiti, mora se sve to zaboraviti, izbrisati, jer još uvijek je Hrvatska pravoslavna crkva zlokobno udruženje. Pa kad poziva na mir u vreme rata? Tako je, tako mora biti. I moramo objasniti i situaciju o Ustavu Srpske pravoslavne crkve, statut ili ustav, ali oni nazivaju ustav.
obično država potvrđuje ustava vjerske zajednice. U različitim državama je različito zakonodavstvo i to se događa na različiti način, ali u Hrvatskoj, a i u Srbiji je sličan zakon. Putem registracije utvrđuje istodobno i Ustav Srpske pravoslavne crkve. Kad Srpska pravoslavna crkva godine 2002. nije registrirana niti u Srbiji, znači njen ustav ne vredi niti u Srbiji. Jer država je potpisala ugovor sa Srpskoj pravoslavnoj crkvi, srbijanska država, sa SPC 2006. a prije toga Ali je Hrvatska bila prva u tome i ali potpisala... Hrvatska priznaje ustava koje Srbija nije priznala. I to godine... A na koji način ustav Srpske pravoslavne crkve koji ne vredi u Srbiji, vredi u Hrvatskoj? To nikako ne znam. U stvari, Ivica Račan je potpisao ugovor sa nepostojećoj pravnoj osobi. Znači, meni se sve nekako čini da se tu radi o novcima koji onda odlaze takovoj crkvi. Znači, Ivica Račan potpisuje sa Srpskom pravoslavnom crkvom, Hrvatske pravoslavne crkve u njegovoj viziji nema, ni Srpske pravoslavne crkve nije bilo kad je on potpisao, ali novac, svejedno, ogroman novac se izdvaja iz proračuna za Srpsku pravoslavnu crkvu u Hrvatskoj, i ne samo u Hrvatskoj. Da li to možete pojasniti i koliko točno novca? Ne znam se baš točno, čitao sam negdje da prije 7-8 godina iznos koje je dobila tada od Ministarstva financije je bilo otprilike 17-18 milijuna kuna godišnje. Ali nije to jedina, jer dobio novac i od općine, gradove i od nekih ministarstva. Prošle godine ali u principu taj novac ide iz iste blagajne, državne blagajne. Da, to je državni novac. I u prošloj godini je Ministarstvo kulture uplatilo 10 milijuna kuna za obnavljanje Vladičinog doma u Pakrac. Stigao je tamo carigradski patrijarh na pozivu srpskog patrijarha i Irinej kaže, mi sad to obnavljamo. A nigdje niti reč da se to obnavlja hrvatskim novcem. Na ovaj način su lijepo ugroženi svi srpski institucije u Hrvatskoj. A što je još zanimljivije da kad ne postoji odvojeni dio Srpske pravoslavne crkve, kao Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj, ne postoji niti odvojen proračun. Jer je Srpska pravoslavna crkva na temelju njenog ustava ima samo jedan jedini proračun. Na ovaj način novac iz hrvatskog državnog proračuna ide ravno u Beograd. I bez njega možda ne bi vjerojatno, je li u Srbiji se plaća nešto za Srpsku pravoslavnu crkvu ili ne? Članak 29 srbijanskog zakona kaže da srbijanska država uplaćuje samo mirovinsko i zdravstveno osiguranje svećenicima. Pa tko plaća svećenicima? Pa crkva, sama crkva. Sama crkva. Kad zaradi, ona je samostalna, ona sama sebe uzdržava. Ali Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj ne djeluje baš na ovaj način. Ovdje postoje 5 eparhije i sve ukupno oko 50 svećenika. A nije ista stvar u Srbiji, tamo jedna eparhija ima otprilike 200, ne manje od 200 svećenika, da bi mogli oni uzdržavati eparhijskog episkopa. I administracija i još puno stvari. Ali kad u Hrvatskoj ne moraju zarađivati da bi uzdržavali, ima 10 svećenika, svako od njih, a ima iznad 400 parohije. Što je isto suprotno i zakonu o pravnom položaju verskih zajednica, a suprotno i Ustavu Srpske pravoslavne crkve. Broj parohije je znatno veći nego mora biti za pravoslavno stanovništvo u Hrvatskoj. Kad bi bili to Srbi. I
Osim ovih 50 svećenika, naravno postoji i administracija, postoji puno ljudi koja dobija plaću. Kao eparhijski savjet i puno administracije, da ne ponavljam. Osim toga, Hrvatska država uzdržava svih svećenika Srpske pravoslavne crkve, stan, uzdržavanje stana, što u Srbiji nema. Opet smo, nažalost, u Hrvatskoj izgubili iz vida Hrvatsku pravoslavnu crkvu, a tome ćemo se vratiti u nastavku. Hvala lijepo. Hvala.